Poljoprivrednici svakodnevno moraju prilagođavati svoje poslovne odluke kako bi se nosili s izazovima i lakše integrirali u društvo. Stoga je potreba za kvalitetnim softverom, poslovnim programom koji bi omogućio praćanje i upravljanje cjelokupnim poljoprivrednim poslovanjem nužna. Pantheon Farming, poslovni softver koji je dio porodice poslovne programske opreme Pantheon tvrtke Datalab, odličan je izbor za svakog poljoprivrednika. Evo i zašto. Pantheon Farming obuhvaća sve poljoprivredne grane, dok drugi poljoprivredni softveri su specijalizirani za samo jednu granu, na primjer za samo stočarstvo, samo vinarstvo, što je posebnost Pantheon Farminga i to ga čini vodećim softverom na tržištu. Softver Pantheon Farming obuhvaća praćenje svih poslovnih procesa u poljoprivrednom obrtu, poduzeću ili gospodarstvu. Potpuno je lokaliziran i usklađen sa europskim standardima i propisima, ima svoju mobilnu aplikaciju pomoću koje poljoprivrednik može na terenu unositi sve promjene koje su povezane sa softverom na računalu. Poljoprivredniku se stoga samim time olakšava svakodnevni rad. Može pratiti troškove, prihode, donositi odluke lakše, pravovremeno, zato što mu se dogodilo u ovoj godini prošlo na temelju nadzornih ploča u programu koje mu olakšavaju svaku odluku. Korištenjem ovog softvera poljoprivrednici mogu usporediti prinose po godinama, ali i paziti na vremenske uvjete. On prati evidenciju po parcelama, naprimjer njegov radnik se nalazi u traktoru na polju u kombajnu, pomoću mobilne aplikacije unosi podatke koje sredstvo koristi, na kojoj parceli, koliko vremena je bio. To se sve nalazi u softveru i znači vlasnik onda to vidi. Evo kako Pantheon Farming može konkretno pomoći stočarima. Pantheon Farming je koristan po tome što se mogu pratiti svi radovi i događaji na gospodarstvu. To su dakle od vođenja registra za svaku pojedinu životinju, zatim moguće u mljekarstvu voditi dnevnike mužnje za životinje, time se prati i kontrolira kvaliteta mlijeka. Osim toga, mogu se voditi i veterinarski dnevnici koji nam omogućavaju praćenje raznih bolesti i liječenja kod životinja, te karence za mlijeko i meso. Ratari pomoću ovog softvera mogu pratiti i evidentirati sve dnevne radove koji se odvijaju na polju. Voćari i vinogradari također mogu pratiti sve radove koji se odvijaju u voćnjaku, odnosno vinogradu. Imamo i pregled vinogradarskog podruma, odnosno bačvi, gdje imamo uvid i evidenciju svih količina vina, temperature, sorte grožđa, godine berbe i sl. Svojim su korisnicima ponudili veliku pogodnost upravo na Bjelovarskom sajmu. Svi poljoprivredni proizvođači koji nas posjete na Bjelovarskom sajmu ovih dana i donesu odluku o kupnji dobit će popust od 20% na softver. Prilika je to da posjetite 8. paviljon i saznate više o softveru Pantheon Farming. Poljoprivreda je specifičan sektor u gospodarstvu, a potrebno je raditi na jačanju konkurentnosti i povećanju proizvodnosti te se pripremati za korištenje europskih fondova. Softver Pantheon Farming tvrtke Datalab svim poljoprivrednim proizvođačima uvelike u tome pomaže.